Nadam se da vam je bilo dovoljno vremena da ste zapisali. Druga obavijest je da je u Zagrebu prošloga tjedna organizirana iznimno stručno i edukativna tribina na temu Alzheimerova bolest i kako pomoći oboljelima. Naravno u organizaciji Grada Zagreba te udruge, gdje su predsjednik udruge zdravstveni i socijalni stručnjaci tumačili kako je sve više oboljelih od te bolesti, te kako pomoći oboljelome, ali i onima koji skrbe za bolesnika. Udruga ima oko 15.000 članova, još uvijek nema svoj prostor. Nadam se da će do jeseni, kada će nam biti gosti, i imati, ali rade iznimno zanimljivo projekte u svrhu senzibilizacije javnosti o Alzheimerovom oboljenju. Možete ih također dobiti na adresi Udruga za Alzheimerovu bolest, Šalata 12 za sada. I evo, ispisani su vam telefoni 091 569 1660 ili 569 1663. Dragi gledatelji, za 2 tjedna imamo i posljednju emisiju prije jeseni. Naravno, znate za što je rezervirano ljeto, za zabavu i sport, prije svega nogomet. Vi mi pošaljite pitanja, dakle za 2 tjedna za pravobraniteljicu za osobe s invaliditetom i za naše saborske zastupnice koje će nam govoriti o statusu osoba s invaliditetom, što one mogu učiniti u Saboru, inače u društvu, što ne mogu, zašto ne mogu, a ja vas do tada najsrdačnije pozdravljam. Poštovanje i svako dobro.